Glava 10. Ištite od gospoda dažda u vrijeme poznoga dažda. Gospod će pustiti munje i daće vam izobila dažda i svakome travu u polju. Jer likovi govore ništavilo i vraći vide laž i govore zaludne sne, tješe taštinom. Zato otidoše kao stado i ojadiše se jer ne bješe pastira. Gnjev se moj raspali na pastire i pokarah jarce, jer gospod nad vojskama obide stado svoje, dom judin, i učini da su mu kao konj okićen za boj. Od njega je ugao, od njega kolje, od njega luk ubojiti, od njega izlazi i svaki nastojnik. I oni će biti kao junaci, gazit će u boju kao blato po ulicama i bit će se, jer je gospod s njima i koji jašu na konjima osramotit će se. I ukrijepit ću dom judin i dom ću Josipov spasti i dovest ću ih natrag jer mi ih je žao. I bit će kao da ih nijesam odbacio jer sam ja gospod Bog njihov i uslišit ću ih. I oni od Efraima bit će kao junak i srce će im biti veselo kao od vina i sinovi njihovi vidjet će i veselit će se i srce će im se radovati o gospodu. Zazviždat ću im i sabrat ću ih jer ću ih izbaviti i oni će se umnožiti kao što su se bili umnožili. I rasijaću ih među narode, da se u daljnjim mjestima opominju mene i živeći sa sinovima svojim da se vrate. I dovešću ih natrag iz zemlje Egipatske i sabraću ih iz Asirske i dovešću ih u zemlju Galatsku i na Liban. I neće im biti dosta mjesta. I od tjeskobe će prijeći preko mora i razbit će vale u moru i sve će dubine rijeci presahnuti i oborit će se ponos asirski i palica će se egipatska uzeti. I ukrijepit ću ih gospodom, i oni će hoditi u ime njegovo, govori gospod.